Dobrodošli u 12. dan serijala Razumijevanje Bitcoina. Danas odgovaramo na pitanje što sprječava ljude da potroše isti Bitcoin dva put. U fizičkom svijetu novac funkcionira kao žeton. Ako ga držiš, u tvojem je vlasništvu. Novčanica od 5 eura ili zlatnik ne zahtijevaju provjeru. Jednostavno pripadaju onome tko ih posjeduje. Ali čim novac premjestimo u digitalni svijet, pojavljuje se problem. Digitalne datoteke mogu se beskonačno kopirati. Ako bi digitalni novac funkcionirao na isti način kao i gotovina, ljudi bi mogli kopirati i trošiti isti novac više puta. Taj je problem poznat kao dvostruka potrošnja. Rješenje za taj problem je novac temeljen na knjizi. Kako bi se spriječila dvostruka potrošnja, digitalni novac zahtijeva knjigu, evidenciju koja prati vlasništvo i osigurava da su transakcije valjane. Kroz povijest novac je funkcionirao na dva načina. Temeljen na žetonima, gotovina i zlato, kao fizički novac. To vlasništvo se određuje posjedovanjem. Ako držiš novčanicu od 20 eura, ona je tvoja. Nema potrebe da je središnja vlast potvrđuje. Ovo funkcionira u fizičkom svijetu jer se gotovina ne može kopirati. A drugi način je novac temeljen na knjizi, bankovni računi i Bitcoin, digitalni novac. Vlasništvo se prati u knjizi kako bi se spriječila prijevara. Kada šalješ novac putem banke, oni prilagođavaju stanja u svojem sustavu kako bi odražavala točan iznos prijenosa novca. Ali banke imaju jednu veliku manu, centralizaciju. Zašto ne koristiti samo bankovnu knjigu? Banke i vlade već vode digitalne knjige, ali one dolaze s problemima. Moraš im vjerovati da će točno bilježiti stanja. Mogu zamrznuti tvoj račun ili blokirati transakcije po svojoj volji. Mogu povećati količinu novca u opticaju i time smanjiti tvoju kupovnu moć. No Bitcoin rješava ovo korištenjem decentralizirane javne knjige, koju nijedna pojedinačna strana ne kontrolira. Umjesto da vjeruješ banci, Bitcoin transakcije provjeravaju tisuće i tisuće neovisnih čvorova diljem svijeta, osiguravajući time da nitko ne može manipulirati knjigom, niti blokirati transakcije ili prepisati povijest. Kako funkcionira Bitcoinova knjiga? Bitcoin ne pohranjuje stanja poput bankovnog računa. Umjesto toga, on prati vlasništvo koristeći nepotrošene i potrošene transakcijske izlaze. Zamislite te nepotrošene i potrošene transakcijske izlaze kao gotovinu. Kada primiš Bitcoin, dobivaš nepotrošeni transakcijski izlaz. Kao da si dobio svježu novčanicu u novčanik. Kada trošiš Bitcoin, koristiš jedan ili više nepotrošenih transakcijskih izlaza, pretvarajući ih u potrošene transakcijske izlaze. Baš kao da predaješ novčanicu za plaćanje nečega. A ako ima viška, vraća ti se novi nepotrošeni transakcijski izlaz. Baš kao što dobivaš kusur kad plaćaš gotovinu. Tako da je stanje tvog digitalnog novčanika jednako ukupnom zbroju svih tvojih nepotrošenih transakcijskih izlaza. Budući da se potrošeni transakcijski izlazi ne mogu ponovo upotrijebiti, Bitcoin osigurava da je svaka transakcija konačna i eliminira dvostruku potrošnju. Kada se Bitcoin pošalje, to se bilježi u javnoj knjizi, a vlasništvo se trajno ažurira. Korištenjem distribuirane knjige, Bitcoin osigurava da je svaka transakcija provjerljiva, nepovratna i otporna na prijevaru, bez oslanjanja na središnju banku ili vladu. Što dovodi do pitanja kako dokazuješ da stvarno posjeduješ svoj Bitcoin? Ali to ćemo odgovoriti sutra.